Hvala lijepa, srdačan pozdrav svima vama predstavnicima medija, pozdravljam dakako i kolege koji će također dati svoj doprinos u ovoj konferenciji za tisak. Kao što znadete, ovo je naša redovna konferencija za tisak, naime mi svake godine prije same obljetnice 5.8. organiziramo nekoliko dana prije konferencije za medije na kojima vas želimo upoznati sa programom koji će se odvijati ovdje u Kninu 5.8. ove 2024. godine. Iskoristio bih samo ovu prigodu da se zahvalim gradonačelniku grada Knina koji nas evo svake godine ugosti ovdje u ovom fino klimatiziranom prostoru za ovu konferenciju za tisak. I evo ja ću pokušati u nekoliko rečenica vam približiti ovogodišnji program, a general Kundić i načelnik policijske uprave će tako svaki iz svog domena također pojasniti određene točke ovog programa i odgovoriti na sva vaša pitanja, naravno ako ih budu. Kao što vam je poznato, znači svake godine se u organizaciji Vlade i u suradnji sa gradom Kninom, naša tri ministarstva, Ministarstvo hrvatskih branitelja, Ministarstvo obrane i Ministarstvo unutarnjih poslova, zajedno sa Hrvatskom vojskom, sa gradom Kninom, sa policijom, zaduženi za organizaciju ove obljetnice, a sukladno zakonu koji regulira znači ovu problematiku. Ovo je 29. obljetnica Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja i ona će kao i svake godine početi u 6 sati i 30 minuta, znači tada počinje budnica ulicama grada Knina, kojom u stvari kreće sam program koji će se završiti tamo svetomisom, odnosno dočekom maratonaca kako je to ove godine predviđeno, a onda u večernim satima u organizaciji grada Knina će biti i prigodni koncert. Ono što mislim da je važno spomenuti, to je svakako tri su najvažnije točke ovog našeg programa, znači na samom terenu, to je trg na kojem se znači odvija odavanje počasti od spomenika i ove godine će to biti 6 delegacija koje će položiti vijence i zapaliti svijeće u čast znači svim poginulim hrvatskim braniteljima. Druga važna točka nam je tvrđava na kojoj se odvija onaj drugi dio programa koji se prenosi putem video zida i koji će svi naši posjetitelji koji dolaze u Knin vidjeti znači na stadionu koji je treća važna točka odvijanja samog programa. Da će ove godine doista biti impresivan tehničko-taktički zbor, na čemu zahvaljujem i generalu Grubinu i Hrvatskoj vojsci. Na dvije lokacije će svi posjetitelji, znači imamo, predviđeno je da završi do 9 sati i u 9 sati pristupno se završi program na trgu, kreće se na stadion. Znači na kojem će se odvijati središnja svečanost, na stadionu nogometnog kluba Dinara, slijedi najprije prijavak predsjedniku Republike i vrhovnom zapovjedniku, nakon toga ceremonija podizanja zastave, zvonjava kninskih crkvenih zvona u 9 sati i 43 minute kao što je to svake godine i naravno podizanje hrvatske zastave i himna. Na kasnije počinje sveta misa, znači ona počinje u 12 sati i predviđeno je trajanje do 13 sati i 15 minuta. I nakon svete mise, kao što sam već spomenuo, je predviđeno 13.30 doček maratonaca i biciklista na trgu Ante Starčevića. I već tradicionalna naša aktivnost je podjela vojničkog graha koja će biti na nekoliko lokacija u gradu Kninu. I s tim smo mi onaj službeni dio programa okončali u 14 sati, a gradonačelnik i grad Knin pripremaju još i koncert u 21 sat. Dakle, ovo je